Nekadašnji nunci u Republici Hrvatskoj nadbiskup Giuseppe Pinto zamolio je papu za povlačenje službe apostolskog nuncija iz zdravstvenih razloga, a papa je ostavku prihvatio, priopćio je tiskovni ured Svete stolice. Papa Franjo imenovao je monsignora Giuseppe Pinta apostolskim nuncijem u Republici Hrvatskoj 1. srpnja 2017. godine. Nadbiskup Pinto svoju službu započeo je 9. rujna te godine, Prvi put je kao papin izaslanik zaslanik preslavio misu u Zagrebaškoj katedrali 11. listopada 2017. na spomedan svetog pape Ivana 23. a od Hrvatske se oprosio mislim slavim na bijelu nedjelju. 28. travnja 2019. na kojemu je riječi zahvale uputio predsjednik Hrvatske biskupske konferencije Zadarski nadbiskup Želimir Puljić. U nizu napretka dobrih odnosa između Svete Stolice i Republike Hrvatske bit će upisano i vaše ime, preuzbišeni gospodine apostolski nuncije Monsignore Giuseppe Pinto, ali aktivnom nazočnošću pridonjeli na sve tri spomenute ravni diplomatskom, crkvenom, ekumenskom i međureligijskom duhu i ozračju u našoj zemlji u kojoj ste predstavljali Svetu Stolicu, kazao je tom prigodom nadvisku Puljić.